Dakle, oba obilježavanja protekla su bez incidenata, ali do incidenta je došlo nedugo nakon što su se svi razišli. Bile ruže koje su članovi obitelji stradalih pripadnika Jugoslovenske narodne armije i delegacija Republike Srpske položili u zapaljene svijeće na mjesto stradanja, bačene su u kontejner. Cvijeće i svijeće bacili su pripadnici komunalne službe, što se vidi na fotografijama. Ovo inače je prvi put da se ovako nešto dogodilo isti dan kada je cvijeće i položeno. Prethodnih godina komunalni radnici bi očistili mjesto polaganja nekoliko dana nakon kada bi svijeće izgorjelo, a cvijeće se osušilo. U toku dana ruže su ipak vraćene na mjesto gdje su ih jutros položile obitelji i predstavnici vlasti iz Republike Srpske. A bacanje ruža u smeće osudio i premijer kantona Sarajevo Elmedin Konaković. Ističe da se radi o sramotnom činu i da to nije Sarajevo. Naša veličina je baš u tome što smo nakon svih stradanja koja smo prošli uvijek prvi pružili ruku i bili spremni na pomirenje, dodao je Konaković, te je zaključio da se majkama koje su izgubile sinove mora dozvoliti da na to mjesto polože cvijeće. A redakcija informativnog programa TV1 najoštrije osuđuje čin bacanja cvijeća postavljenog u znak spomena na poginule vojnike u Dobrovoljačkoj, bilo da se radi o dijelu pojedinca ili naručenoj provokaciji. Jer cvijeće danas nije položeno zbog provokacije. Naša je današnjica dovoljno provokativna. Pitamo se kome odgovaraju provokacije bacanja cvijeća pred kamerama i fotoobjektivima. Za nekoliko dana u Banja Luci se otvara Ferhadija džamija i današnje bacanje cvijeća u kontejner zasigurno ne doprinosi pravljenju lijepe atmosfere pred ovaj svečani čin. Uvjereni da ogromna većina građana ne podržava današnji skandalozni čin u Dobrovoljačkoj, apeliramo na organe vlasti da osude ovu očiglednu provokaciju. Građani Bosne i Hercegovine predugo su taoci politika koje stoje na putu istinskog pomirenja među narodima. Takvo stanje građanima Bosne i Hercegovine je nametnuto, te izražavamo uvjerenje da nijedan čestit građanin ne podržava niti jedan sličan vandalski čin, dolazio li on sa ove ili one strane.